Dobar dan svima, ili evo vidim u četu dobro jutro onima koji su ustali, naravno subota je i dobro jutro se proteže praktički do ručka ako vam ga neko pripremi. Hvala svima koji su se odazvali, tek mi je danas jutro postalo jasno da je zapravo ovo produženi vikend i da je sigurno dobar dio kolega i kolegica iskoristio ovo jutro ne samo za duže spavanje, nego vjerojatno i za neki odlazak, nadam se, u toplije ili slanije ili gorske krajeve da se malo odmorite od svakodnevnog stresa. Dakle, hvala još jedan po svima koji su se okupili. Ovo je prva, odnosno uvodna tribina projekta kojega sam nazvao Što nam ne treba u povijesti. Na moje zadovoljstvo u proteklih nekoliko tjedana javilo se i više kolega i kolegica nego sam možda inicijalno i očekivao, koji žele odmah na startu krenuti sa dijeljenjem svojih mišljenja. Pa ajmo vidjeti što zapravo danas radimo i kakav nam je plan. Dakle, danas će po svojih nekoliko minuta dobiti sljedeći izlagači. Ja ću otvoriti, zatim slijedi kolegica Manuela Kujundžić, zatim kolega Luka Vrlić, Valentina Milohanić, Filip Modrić, Željka Jovanovac, Marija Krstinić, Maja Lukić Puškarić, Dragica Reljić i Teja Bonaca Fanuko. Dio kolegica i kolega su ovdje uživo, dio njih su poslali tekstove, neki su se i snimili, pa ćemo iskoristiti sve te mogućnosti. Ajmo za početak da malo otvorim nedogu, znači negdje prije koliko to sad, 3 tjedna, u onoj popularnoj emisiji na HRT-u, Nedjelju u 2, mogli smo slušati razgovor sa predstavnikom, kako to meni vrlo nespretno zvuči, predstavnikom realnog sektora, gospodarstvenikom koji je krenuo zapravo u edukaciju, gospodin Hrvoje Josip Balin. I on je između ostoga pričao i o obrazovanju i rekao je ovu rečenicu: faktografija nam uništava školstvo i ne razvija kritičko razmišljanje i kreativnost. Mlade ljude treba poticati da kritički razmišljaju. To je ovako za otvaranje zapravo nešto što je dosta prisutno u medijima i u javnosti kada govorimo o školi, ne samo o predmetu povijest, da se uvijek spominje faktografija, odnosno prenatrpanost faktografijom. U posljednje vrijeme, kad se bavim istraživanjem poučavanja povijesti, to spominjanje faktografije nije samo, da tako kažem, hrvatski problem, nego je zapravo i puno širi i europski problem. Kada sam najavio ovu tribinu online, naravno dio kolega je započeo komentirati i na Facebooku, pa sam tu izvadio neke od komentara. Recimo, kolega je napisao: svi bi kritički razmišljali, a nitko činjenice ne zna. Svi bi u kuhinji eksperimentirali, a o namirnicama ništa ne znaju. Možda kad bi prestali pritisci roditelja na ocjene i pseudo reforme ministarstva, političkih udruga i agencija, nešto bi ih nastavnici i naučili. Jedna druga kolegica kaže: da bi mogli iole kritički razmišljati, onda bi valjda trebalo znati neku faktografiju. Većina ne zna, ali ipak imaju mišljenje. Kako će izgraditi stav ako ne znaju ništa? Aha, usvojit će vaše stavove koje ponavljate po medijima kao papige. To kritičko mišljenje je najveća floskula, idiotarija koju izgovaraju, a zapravo ne znači ništa. Još jedan kolega, ja samo da si pomaknem ekran, kaže: učenika ima manje, ali učitelja nema sve više. Da zadrže punu normu, rade na više škola, a sustav to ne prepoznaje kao, na primjer, jednog učitelja na 3 škole, nego kao 3 učitelja. Tko god može, bježi iz škola, a seoba će se omasoviti nakon uvođenja cjelodnevne. Inače, na ovoj temi mogu se prikazati brojni problemi školstva, od mediokriteta u ministarstvu, inertih i bojažljivih učitelja, kastriranih sindikata, samo trebate na tu temu učitelja za onim stolom nasuprot sebi. Cijela ideja, tu sam se stavio sam sebe nekoliko natuknica, cijela ideja ovog projekta koji se sad pokreće je zapravo
razgovarati o onome što nas muči glede sadržaja. Naime, od kad sam u sustavu obrazovanja, a počeo sam raditi 2005. godine, to je baš bilo ono u procesu onog uvođenja HNOS-a, uvijek je negdje na marginama, na kavama, pod pauzama županijskih vijeća, uvijek je naravno razgovor o onome što se radi u školi. Najčešće je ta razgovor zapravo na sadržaju. Vrlo često razgovaramo o tome što nam je potrebno ili što nam nije potrebno. A ono što sam isto primijetio od tih mojih nepunih 20 godina staža je da postoji malo prave stručne rasprave koja bi bila prisutna ne samo kod nas u struci, nego i u javnosti, gdje bi praktičari i znanstvenici razgovarali upravo o ovome zašto sam vas sada pozvao na ovu tribinu. I kad se događao HNOS, tijekom HNOS-a i nakon HNOS-a, kad se dešavala ova posljednja reforma, pravih razgovora zapravo nije bilo. I nekakva moja ideja je da povedemo kontinuiranu raspravu, dugoročnu raspravu. Neka traje godinama, neka traje koliko god treba. I neka ta rasprava ostane negdje zabilježena. Dakle, da se vidi da postoji stručna zajednica koja diskutira, stručna zajednica koja se povezuje ne samo učitelji međusobno, nego učitelji sa povjesničarima, sa znanstvenicima, sa onima koji se bave obrazovanjem, i da pokušavamo doći do nekakvih zaključaka, da pokušavamo eventualno doći do nekakvih preporuka, do nekakvog rješenja. Naravno, ne kažem i nemam iluziju da ćemo mi sada, danas ili za mjesec dana ili ne znam koliko mjeseci, doći do stvarnih rješenja. Ali nadam se da će ova rasprava zapravo poslužiti kao dokument, kao prilog za nekakve buduće reforme, da se oni ljudi koji će, ne znam, za 5, 10 ili ne znam koliko godina, kad će se raditi nekakva nova reforma, imati nekakav pisani trak, aha, o tome su ljudi raspravljali, donijeli su ovakve ili ovakve zaključke, znači da imaju nekakvu startnu poziciju. Ono što ćemo raditi i ove godine i narednih godina je, dakle, raspravljati između ostaloga o sadržaju. Nećemo baš ulaziti toliko u nastavne metode, nego ćemo razgovarati o tome što nam je od sadržaja potrebno ili nepotrebno. Zašto nam je potrebno govoriti o dva triumvirata, zašto nam možda nije potrebno govoriti o svih šest imena koja su sudjelovala u triumviratu. To je samo jedan primjer. Mi ćemo tijekom, evo, sada imamo uvodnu raspravu, imat ćemo jednu u svibnju, imat ćemo jednu onda na početku srpnja, pa onda opet od jeseni, i tijekom ove godine 2023. ćemo razgovarati o sadržajima za peti razred. Sljedeće godine ćemo razgovarati o šestom razredu i tako dalje. Na kraju svake sezone, na kraju svake godine, ideje koje su bile iznešene na ovim raspravama u živo, odnosno preko Zooma, stavit ćemo u jedan zbornik, taj zbornik ćemo objaviti i onda neka ostane kao bilješka za nekakva buduća vremena. Evo, ja neću sada na početku uzimati puno vremena jer ima dosta sugovornika. Idemo redom kako smo napravili raspored, na kraju slijedi rasprava i dodatna pitanja za sve koje se žele uključiti. I to je to, ajmo čuti što ljudi imaju za reći. Pa evo, odmah iza mene, moja draga kolegica Manuela Kujundžić probija led. Manuela, tu si, vidimo te. Dobar dan. Dobar dan, nadam se da me čujete. Ili dobro jutro za one koji duže spavaju malo. Pa ništa, evo, prva sam na redu. Ja sam u glavi si smislila nekoliko stvari kojima bi za ovu tribinu htjela reći. I govorim iz perspektive učiteljice koja radi već 20-ak više godina u osnovnoj školi u 12 razreda sa učenicima od 10 do 15 godina. I tako već duži niz godina, pa mislim da temeljem iskustva mogu barem iz te perspektive govoriti. Riječ je da radim u 12 razreda i u svakom od tih razreda ulazim sa različitim očekivanjima, ali i u svakom razredu su potrebne različite vještine, pa i moja mudrost, iskustvo, znanje koje se koristi sa različitim tipom učenika. Tako da je teško generalizirati u svakom slučaju. Ovo što si rekao da ćemo nastaviti tu raspravu, odnosno sljedećih 4 godine, ja bih rekla da sam razmišljala kako je šteta što nismo takvih rasprava već imali.
u nekakvim vremenskim odmacima, tipa 5-10 godina, jer bi onda vidjeli i što se s nama događa u tom nekom našem profesionalnom smislu, što se događa s nama kao stručnicima, kako gledamo na nekakve stvari, ali i primijetili bi definitivno i dokazali bi sami sebi u tim raspravama da su evidentirane kako je današnja generacija definitivno drugačija od one koja me čekala u razredu učionici moje kad sam ušla davne 99. po prvi puta tamo. Već sam rekao da je generalizacija problem, ali evo, nedavno iskustvo, bila sam moderator na nacionalnim ispitima iz povijesti i nakon uvida u sve te ispite prazne, poluprazne, ispunjene svakako, sam si ponovno postavila po ne znam koji put pitanje što mi zaista želimo naučiti tu djecu te 4 godine, tražimo li previše i što je zaista važno. I mislim da bi u ovim tribinama mogli doći do nekakvih konkretnih odgovora konačno. Zato što već si spomenuo te kave naših učitelja na kojima spominjamo stalno probleme, razgovaramo o njima, a onda kad treba konkretno te probleme riješiti, odnosno dati nekako rješenje i u udžbenicima i u nacionalnim ispitima i na natjecanjima, uvijek imamo previše svega i puno nepotrebnih detalja, barem ja tako mislim. Tu dolazimo do velikog problema s kojim se ja kao učiteljica suočavam, a to je da su sve veći problem slabo razvijene čitalačke vještine naših učenika. Iz toga naravno ide i mali fond riječi kojima se koriste, a na to se nadovezuje problem nerazumijevanja pročitanog, to jest onda nerazumijeni sadržaj koji treba proučiti, odnosno naučiti. U 5. razredu je mnogo učenika, sve ih je više koje ne znaju tečno čitati i nažalost nije mali broj onih koji sa takvom lošom tehnikom čitanja i završe osnovnu školu. Na to se naravno nadovezuje problem sa proučavanjem pisanih povijesnih izvora, gdje mislim da bi trebali razgovarati o prilagodbi tih povijesnih izvora, odnosno njihovom pojednostavljivanju, kraćenju ili u nekom smislu da tu idemo, jer učenici ne mogu analizirati izvor jer ga jednostavno ne razumiju. Oni ne razumiju masu riječi koje su ta generacija prije 10-20 godina lakoćom čitala i razumijevala. Riječnik koji koristimo mi poučavatelji, ali i tekst kojim se služimo u bilo kojem obliku, ili to udžbenički ili sa strane, mislim da isto tako treba prilagoditi sposobnostima učenika, ali ne onih odličnih učenika, čitača, nego nekakvom prosječnom učeniku u hrvatskim školama. Jer specifičnost našeg predmeta jesu novi pojmovi, arhaični izrazi, terminologija, puno imena koja treba znati ispravno izgovoriti, ali i napisati, jel, sladi sa hrvatskim pravopisom. I pitanje je trebali li se mi prilagoditi toj novoj generaciji učenika nečitača, kako sam ih ja evo slobodno nazvala, ili ustrajati na sadašnjem modelu poučavanja povijesti. Ako ne, ako ćemo im se prilagoditi, onda mislim da trebamo razmišljati u smjeru više slikovnih materijala, više karikatura, crteža, modela, nekakvih 3D prikaza, gledanja filmova i omogućavanje korištenja definitivno digitalnih alata koje će te sadržaje približiti učenicima i učiniti ih atraktivnima. Mislim da i tijekom takve nastave oni trebaju biti sposobni opisati različite elemente izvora kakav god on bio, odgovoriti na pitanja i doći do svojih zaključka. Dakle, i na taj način bi mi razvijali kritičko mišljenje, samo na drugačijoj vrsti izvora koja je prilagođenija ovoj novoj generaciji učenika. Pitanje sadržaja si već Miljenko spomenuo i ja mislim da je to vrlo kompleksno pitanje o kojem danas ne bih rekla ništa detaljno, samo bih rekla da je podjela u domene usvajanje tih sadržaja činjenica učinila učenicima više zakomplicirala život. Mislim da barem u osnovnoj školi
cjelovit kronološki pristup puno primjereniji i ta podjela u domene po meni nije uopće opravdana, barem u osnovnoškolskom obrazovanju. Nekako mislim da je nit vodilja ona pomalo izlizana rečenica, manje je više, ali mislim da trebamo u tom smislu razmišljati, jer cilj našeg poučavanja nije stvaranje nikakvog sveznalice renesansnog čovjeka univerzalnog koji zna sve, to su kvizaši, jel tako? Već mislim da u te 4 godine trebamo svakom učeniku omogućiti da on sam osvijesti nekakvu potrebu za intelektualnim razvojem, da koristi vještine, znanja, ponašanja, pa čak i stavove neke koje smo u te 4 godine, koje je stekao u te 4 godine. Nadamo se da ćemo ga naučiti samostalnosti i u biti svjesnosti o nužnosti cjeloživotnog obrazovanja. Nadam se da to nije utopija, već eto, time bih završila, pa možda kolege iznesu neke svoje slične ili različite stavove, bit će mi drago čuti. Hvala. Hvala ti, Manuela. Mogli bi odmah krenuti u raspravu, onda bi ovoga stvarno se danas ovo rasteglo na puno više sati nego smo možda spremni odmah na startu. Razgovarat ćemo naravno na kraju, nakon svih izlaganja. Kolega je s nama, znam da je otišao na toplju i na slaniju lokaciju. Kolega Luka, čujemo se? Evo, prepuštam. Čujemo se, dobar dan. Vezano za navedenu današnju tribinu, ja bih odmah započeo sa kako nemamo na sadržajnoj ili na bilo kakvoj, ne znam, kompetencijskoj na razini vještina nekakvu suradnju između prirode i društva, sadržaj iz povijesti, pa odmah i u 5. razredu. Mislim, nekako čini i po učbenicima i često s kolegama kao da mi započinjemo jedne velike nule, a oni su već prije negdje nešto trebali naučiti. Pa možda da vidimo da se potakne rasprava koji bi ni sadržaj trebali naučiti prije same nastave povijesti u prirodi i društvu, pa da vidimo što mi možemo početi razvijati da ne idemo tu od samog početka. Velik problem koje sadržaje odabrati ili ne, mislim da su tu nastavnici jako usmjereni na udžbenik, ne iz razloga što oni to jako žele, nego često iz straha od roditelja ili bilo kakvog nadzora, i bi se onda trebali opravdavati zašto neki sadržaj odrađuju ili ne odrađuju. Mislim da se tu trebamo mi stvarno ohrabriti da vidimo na koji način to bolje napraviti, da mi budemo stvarno autonomni u tom području, pa ćemo doći onda nakon toga i do važnijih sadržaja. Također se slažem da sadržaj ne treba gledati kroz domene. Općenito te domene treba u potpunosti razbiti, mi se su donijeli isključivo štetu nego korist, iako podržavam to da se odrađuju različiti aspekti civilizacije ili bilo kojeg sadržaja i kroz društvo, kulturu i znanost i sve, ali ovaj model definitivno nije dobar. Međutim, konkretno što se tiče sadržaja, ja bih volio da konačno izađemo iz onih nekih, ajmo reći, okvira 19. stoljeća, jer gledam 5. razred i osnovnu i srednju školu u odnosu na udžbenike s kraja 19. stoljeća. U rasporedu sadržaja i u ključnim pojmovima ja ne vidim neku veliku razliku. Naročito kada pričamo o starim civilizacijama. Samo se nešto malo skratilo ili su objašnjenja otišla na malo loši način. U tom kontekstu ja bi ova podjela prapovijesti na kameno i metalno doba i onda podjela metalnog doba, taj sadržajni dio, mislim da bi se o tome stvarno trebalo raspraviti, koliko vam uopće primjeren da to dijete stvarno shvati. Jer onda kada gleda te godine, ne skuži da je to godina nekog rimskog carstva, a on govori o prapovijesti, mislim da već imaju upitnik iznad glave. Kad govorimo o sadržajima, ja bih rađe sadržaj Feničana, Siraca, Perzije, Indije, radio sklopu Grčke. I napraviti jedan prostorni obuhvat Grčke i njihovih susjeda da vidimo mi tu neku gdje je Grčka i koji su to prostori Grčke i ko su njihovi susjedi. Na taj način malo bolje povezati sadržaj, jer kad smo u 5. razredu, meni se čini da svaki put kad radimo neki narod, neku civilizaciju, neku kulturu, mi ne radimo doticaj njih. Mi ne radimo
prostor njih niti okoliša vezano uz njih, a mislim da je to za dijete u petom razu puno bolje da on shvati nekako kako je to otprilike izgledalo, kakav je to izgledao neki svakodnevni život, a ne nužno što je žrvanj i ko su bio u kojem građanskom ratu, koji je punski rat donio što ili koje godine to bilo. Radim sa djecom i petašima su to puno veće probleme, ovako bi, mislim da bi njima vizualizacija toga bila bolja, a to se puno lakše može postići sa izvorima koji su pak njima problem, ali bi trebali biti izazov i trebali bi na tome puno više raditi. Iako je ono, tradicionalno rečeno, svaka generacija je sve gora i gora, ali ne znam dokle to može ići. I za kraj, ja bih volio da mi te sadržaje, kad ćemo se već možda dogovarati ili vidjeti što je bitno, a što nije, jer mislim da ne možemo nikad se dogovoriti samo što je bitno, da izađemo malo iz tog europskog konteksta, da malo usmjerimo se na sadržaje izvan Europe, jer radimo stari svijet i prapovijest, a izvan Europe i ovog sjevera Afrike, nešto malo Azije, mi iz toga ne izađemo. Volio bi vidjeti neke bolje prikaze, usporedbe s Amerikom i s Australijom, i da bi to djeci tada u toj ranoj dobi bilo puno zanimljivije. Možda dajte neke sadržaje izvan Europe, iako to kurikulum dopušta, ali svi se nekako već bojimo toga. I na kraju godine vidjeti na koji način bi mi mogli povezati sve te civilizacije i preko toga pronaći koji su nama zapravo ključni sadržaj, jer mi možemo napraviti neki lijepi pregled Egipta i Mezopotamije kroz neku priču o susjedima, baštine Rima i vidjeti iz toga zapravo koji su njima sadržaj, vještine, kompetencije bolje, a da je opet aktivnost usmjerena na njih. Toliko. Hvala Luka, prilično zanimljivo i vidim da ćeš aktivno sudjelovati na sljedećim tribinama, posebno oko ovih tema koje su ti izgleda vrlo drage, tako da se čujemo. Da. Je. Kolegica Valentina je trenutno ovoga s nama na Zoomu, ali mi je javila da ima probleme i da gleda s mobitela, pa mi je zapravo ona već unaprijed pripremila za takav slučaj snimku svoje prezentacije, što je stvarno fantastično. Valentina, prva liga, stvarno imaš backup plan dobar, pa ću ja pustiti njeno izlaganje, a vi mi samo potvrdite da čujete njen zvuk. Ja sam Valentina Milohanić, učiteljica povijesti. Da, sad se... I u svojim razmišljanjima o tome što nam ne treba u povijesti, odnosno što nam treba u povijesti, osvrnut ću se na svrhu nastavnog predmeta povijest, kurikulum, udžbenik te na vrednovanje. Izdvojila sam ovdje rečenice, odnosno komentare koje se tiču udžbenika, lekcija u udžbeniku, odnosno količine nastavnog gradiva. I mislim da je vrlo važno da osvijestimo da nastavu treba planirati prema kurikulumu, a ne udžbeniku, da se trebaju ostvariti ishodi u kurikulumu, a ne obraditi sve lekcije koje imamo u udžbeniku. Udžbenik je nastao na temelju kurikuluma koji propisuje 16 obaveznih tema i nalaže obradu minimalno dvije izborne teme. Također donosi i popis izbornih tema prema domenama. I ono što mislim da je važno, da nije propisano koliko ćemo vremena utrošiti u obradu određene obavezne teme, niti koja je to širina sadržaja koja se treba obraditi. I tu učitelj sam određuje širinu sadržaja te neke obavezne teme, odnosno izborne teme, i sam određuje vrijeme koje će utrošiti na obradu određene teme. Ukoliko se učitelj ne vodi isključivo lekcijama koje se nalaze u udžbeniku, onda mu to omogućava da neku temu obradi u širem rasponu i da, ili da pak manje govori o nekoj temi, i onda mu to omogućava da uključi izborne teme. Mislim da je vrlo važno kao izborne teme uključiti i teme iz zavičajne povijesti, jer je to učenicima jako, jako blisko.
Izdvojila sam jedan primjer ishoda iz kurikuluma koji se tiče osmog razreda, domene politika, odnosno teme Drugog svjetskog rata. I htjela bih da usmjerimo pažnju samo na dio tog ishoda, to je tijek Drugog svjetskog rata. Tijek rata možemo ispričati u 10 rečenica, u 100 rečenica, ali naravno i puno više. I mislim da je važno da učitelj određuje koju će širinu tijeka rata prikazati, učenicima, a ne da se vodi samo udžbenikom i onime što je napisano u udžbeniku. Vrednovanje i uspoučavanje jedan od važnih segmenata obrazovnog sustava. Je li ocjenjivanje i vrednovanje kod svih nastavnika isto? Koje je to minimum, a koje je to maksimum koje učenici moraju usvojiti? Kurikulum nam donosi razinu usvojenosti na kraju kurikuluma, ali jesu li one konkretne, jasne, donose li jasno definirane podatke koje učenici moraju usvojiti ili to opet ostaje na nastavnicima da oni odrede koje je to minimum, odnosno maksimum. Ovdje sam izdvojila primjer razine usvojenosti iz kurikuluma. One su zadovoljavajuće, dobra, vrlo dobra i iznimna. Podcrtani su glagoli koji definiraju te razine usvojenosti, to su opisuje, uspoređuje, objašnjava, analizira i objašnjava. Jesu li ti glagoli konkretni? Nisu u potpunosti, učitelj ih može opet sam zapravo interpretirati i na temelju njih odrediti svoj minimum i maksimum koji očekuje od učenika. Smatram da bi možda rješenje za jednako i pravednije vrednovanje mogli biti nacionalni ispiti na kraju polugodišta koji se vrednuju i koji utječu na uspjeh, a koji se provode na temelju određenog minimuma, odnosno maksimuma koji učenici moraju usvojiti. I na kraju svrha nastavnog predmeta povijest koju propisuje kurikulum je da učenici upoznaju povijest kako bi razumjeli procese koji su oblikovali čovječanstvo i da se potiče interes učenika na proučavanje prošlosti da bi mogli onda razumjeti sadašnjost i aktivno sudjelovati u društvu. U razredu se nastava povijesti svodi na pričanje priče, vrlo često na iznošenje što veće količine podataka, a u razredu imamo i dio učenika koji ne zanima nastavni predmet povijest i ta velika količina podataka otežava njihovo sudjelovanje u nastavi povijesti i samo usvajanje gradiva. Pa bi možda diferencijacija sadržaja na višu i nižu razinu potaknula upravo te učenike na pozitivni angažman u nastavnom predmetu povijesti, ali i veći interes. I na kraju tri pitanja na razmišljanje. Kako odrediti širinu sadržaja koju ćemo prikazati učenicima? Trebaju li nam nacionalni ispiti na kraju polugodišta koji se vrednuju i utječu na uspjeh učenika? I može li diferencijacija nastavnih predmeta na višu i nižu razinu poboljšati obrazovni sustav? Hvala Valentini. Slijedi... Mislio sam da mi je zvuk isključen, pardon. Da, hvala Valentini i slijedi tekst kolege Filipa Modrića. Nije mogao prisustvovati u živu, ali je poslao svoj tekst da ga pročitam. Pa evo, kolega Modrić piše. Zahvaljujem se na pozivu na jednu ovakvu bitnu temu o tome koji su nam sadržaj, činjenice i teme nužne za kvalitetno i svrsishodno poučavanje povijesti. No, nažalost, barem po mom mišljenju, nije se pri izradi kurikuluma, uključujući i one početne inačice, dovoljno radilo na tome koje su nam sadržaj i činjenice bitne za poučavanje povijesti. Više se radilo na konceptima, što je pohvalno, ali se trebalo i na sadržajima. Ako se sjećaš, sad se obraća direktno meni, okruglog stola u Zagrebu na temu kako nastavu u povijesti trebamo iz 2012. Meni je to bilo i tada jedno od ključnih pitanja. Evo da te citiram. Profesor Modrić je ponovio da se prema trenutnom programu ne stignu razvijati vještine, već samo znanje.
te je predložio kreiranje udžbenika temeljnih znanja. Takav bi se udžbenik koristio od 5. do 8. razreda i kompilirao bi sva ta temeljna znanja koje učenici trebaju naučiti tijekom osnovnoškolskog obrazovanja. Samo da pojasnim o čemu se radi, kolega se tu referira na 2012. godinu, kada je Ministarstvo obrazovanja sazvalo jedan okrugli stol u Zagrebu na Sveticama, na kojem je sudjelovalo nekakvih, ako se dobro sjećam, 30 ljudi. Bili su tu predstavnici ministarstva, predstavnici agencije i nekolicina nastavnika sa fakulteta i nekolicina baš praktičara iz škole. Kolega Modić dalje piše: čini mi se da se od tada malo toga promijenilo. I dalje mislim da bi trebalo imati neke ključne činjenice i sadržaje koje učenici trebaju znati, koje trebaju biti navedene u udžbenicima svih izdavača. Jer sada imamo situaciju da se učenicima koji sudjeluju na natjecanjima navode pitanja kojih uopće nema u njihovom udžbeniku. Pogledao sam samo jedan primjer županijskog natjecanja iz povijesti iz 2022. godine za 8. razred, i za veliki broj pitanja nema odgovora o nekim udžbenicima, premda su udžbenici obimni i imaju dosta sadržaja. To učenike dovodi u neravnopravnu situaciju jer se vrednuju uglavnom znanja na razini pamćenja i razumijevanja, odnosno učenik treba zaokružiti ili navesti neki točan odgovor. Nema opisivanja ili objašnjavanja što je navedeno u kurikulumu povijesti, nego treba navesti, imenovati i slično. Nacionalne ispite nisam vidio, ali u primjerima pitanja koja su navedeni u onom vodiču od 31 pitanja, jedno treba objasniti, a ostalo je zaokruživanje ili kratki odgovor. Rad na izvoru je da treba navesti autora izvora. A onda ispod se navodi: razrada odgojno-obrazovnog ishoda. Učenik objašnjava važnost hrvatskih preporoditelja kulturi, umjetnosti i znanosti, te njihovu ulogu u izgradnji političkih i kulturnih institucija. Koncept ispitivanja, rad s povijesnim izvorima, kognitivna razina, razumijevanje, procijenjena težina, srednje teško. Ne znam koliko ovo gore citiram odgovara navedenom pitanju. Ili primjerice, gdje se navodi da odaberu točan kronološki slijed, dalje piše da je kognitivna razina pamćenje, a procijenjena težina zadatka je laganje. Ja mislim da se radi o niskoj razini znanja, što ne znači i da je pitanje lagano, dapače. I onda se opet vraćamo na sadržaj, odnosno jesu li u svim udžbenicima navedeni događaji koje treba poredati. Da skratim, mislim da bi trebalo težiti smanjenju činjenica i sadržaja, ali da ona budu trajna i svrsishodna znanja, te da ne bude ništa neobično da učitelj u 8. razredu pita učenike neke ključne činjenice iz povijesti starog ili srednjeg vijeka. Samo se treba dogovoriti koji su to sadržaje i činjenice, a onda raditi na konceptima. Što se tiče tema, moje mišljenje je da i na njima treba poraditi. Prvo na domenama koje je nemoguće odvojiti kada se radi pojedina tema. Primjerice, teško je, a mislim da nije ni dobro, raditi temu velika geografska otkrića samo kroz domenu gospodarstva, kada imamo i pitanje odnosa prema starosjedličkom stanovništvu ili prema stanovništvu iz Afrike, koje bi se trebalo obraditi kroz više domena. Tematski pristup kroz domene moguće je poželjen samo ako učenici prethodno imaju potrebna znanja, u ovom slučaju o otkrićima, pa će kasnije dublje raditi isti naslov samo kroz domenu ekonomija ili neku drugu. Ovo je samo jedan primjer, a ima ih puno. I s tim se stalno susrećemo u radu s učenicima. Meni ni nazivi domena nisu dobri, nisam to dublje proučavao, ali mi je neobična domena politika u smislu da u suvremenom svijetu imamo i gospodarske, i društvene, i kulturne politike i još dosta njih. S druge strane, pod domenom politika obrađuju se ratovi. Česti su naslovi i danas na internet portalima da se ratovi treba riješiti političkim putem ili da prije rata treba iscrpiti sva politička rješenja. Najnoviji je dokument Kine stajalište prema političkom rješenju ukrajinske krize. Nije sad bitno što ovdje ne piše rat. Meni se čini da je politika i političko rješenje nečega dosta daleko od rata. Ovo su neka moja razmišljanja koja ne moraju biti točna ni dobra, ali su donesena na osnovu rada s učenicima, pa onda kao takva mogu doprinijeti boljim rješenjima. Povijesni koncepti nisu tema tribine, kao ni proceduralno znanje. Mislim da bi trebalo i ovim dvijema rubrikama vrednovanja, posebno o proceduralnom znanju. Evo, hvala kolegi Modriću na poslanom tekstu. Slijedi kolegica Željka Jovanovac, rekla je da će se javiti u živo, a sada gledam popis.
Čini mi se da kolegice nema trenutno na Zoomu ili ne vidim dobro. Mislim da je nema, dobro. Samo sekundu vas molim. Ja sam njen tekst što ga u početku je poslala ipak stavio tu za rezervu. Pa ću onda i njen tekst pročitati. Samo sekundu da posložim. Dakle, kolegica Željka Jovanovac je u inicijalnom dopisivanju napisala ovaj tekst. Već duže vrijeme ne poučavam prema udžbenicima. Izbor udžbenika sam morala odraditi. Iskreno, ne bih ni jedan udžbenik odabrala. Umjesto da ih približe korisnicima, to jest učenicima, autori ih pretrpavaju i čine nezanimljivim. Teme petog razreda su opširne, ali u šestom su pogotovo natrpane. Sedmi razred obiluje informacijama s kojim djeca ne znaju što bi. Osmi razred obila to gradivo u Kraljevini Jugoslaviji, smrt za učenje. Izgube volju dok dođemo do poslijeratnog vremena. Iz onoga što djeca sada moraju znati, nećemo dobiti kvalitetan feedback. Djeca ne uče razmišljati nego bubati činjenice. Često ih i razumijem kad me pitaju što će to nama koristiti. Naučiti ih kroz manji broj činjenica na samostalan istraživački rad i proširivanje znanja s naglaskom na samostalan rad. Time će se djeca više baviti s onim što je područje njihovog interesa u povijesti. Sami bi trebali dolaziti do podataka koji ih zanimaju. Nastavi im dati osnovu koju bi oni sami nadogradili. Promjene se moraju odnositi i na kurikulume, a to je već posao većeg obima i trebali bi ih raditi praktičari. Postavimo povijest konačno na svoje noge i izbrišimo etiketu povijest bilo pa prošlo. Hvala kolegici Jovanovac. Zatim kolegica Marija Krstinić nam je poslala isto tekst za pročitati. Marija, da pročitam ili ćeš se javiti? Samo napiši u chat. Okay. Kaže kolegica Marija Krstanić, mogu pročitati. Dakle, kolegica je napisala sljedeće. Puno je problema u nastavi povijesti, a gotovo svaki od tih problema je povezan sa sadržajem, ovako ili onako. Znači, mi se od sadržaja ne možemo maknuti i uvijek se na njega vraćamo. Dio je to naše obrazovne tradicije i, kako si je rekao, onoga kako smo mi učili, kako smo naučeni učiti, odnosno poučavati. Navikli smo da nam je sadržaj sam sebi svrha i s godinama i reformom nam je postao kao uteg oko vrata, jer se broj tema povećao u odnosu na HNOS. Dodatno smo dobili 6 koncepata na kojima treba raditi, te usto pristup treba biti utemeljen na aktivnom učenju učenika uz stalnu provedbu vrednovanja za učenika, odnosno vrednovanje kao učenje. Svatko tko shvaća poantu zna da je to s trenutnom količinom sadržaja nemoguće. Sama se često osjećam kao utopljenik koji jedva drži glavu iznad vode. S druge strane, sadržaj je bitan, samo ne bi trebao biti samome sebi svrha. Tu dolazimo do glavnog problema, po mom mišljenju, a to je čemu nam zapravo služi, odnosno treba služiti predmet povijesti. Koje je njegovo mjesto u životu budućih građana 21. stoljeća? Kako po tom pitanju ne vidim neke pomake, možda je stvarno barem neki korak unaprijed promišljati o tome koji su nam sadržaji neophodni. Ni to nije tako jednostavno. Opet, zbog načina na koje su nas podučavali, pa nam se možda teško odreći nekih sadržaja za koje smo navikli da su sastavni dio i našeg podučavanja. Tu se sad opet vraćam na ono. Koja je svrha predmeta povijesti? Treba li našoj djeci to da znaju pomalo od svega ili im je potrebnije razviti neke vještine potrebne u 21. stoljeću dubinskim radom na sadržaju? Znači, protivnik sam rezanja sadržaja na način kako je to napravljeno zadnjih nekoliko godina. Sadržaj je itekako bitan i vidim da djeca nemaju poteškoće i s tim ogoljenim sadržajem. Puno tema, ali sve površno. Ali zalažem se za pristup manje tema i izbacivanje određenih sadržaja kako bi se dubinski moglo ući u te dogovorene, odnosno odabrane teme. E sad, koje bi to bile? To je dobro pitanje koje iziskuje ipak malo više vremena i promišljanja, pri čemu bi valjali istražiti i iskustva drugih obrazovnih sustava. Hvala kolegici Krstanić na pisanome. Slijedi zatim kolegica Maja Lukić-Puškarić.
koja je, čini mi se, na negdje finom Erasmusu, pa ne može biti uživo, ali je poslala svoju video snimku. Evo, sad ću pustiti. Lijepi pozdrav svima. Ja sam Maja Lukić-Puškarić, učiteljica povijesti u osnovnoj školi Dubovac u Karlovcu. Imamo li viška tema i gradiva ili nam se to samo čini? Rekla bih da je odgovor da, imamo, ukoliko se želimo maknuti od jedne stare paradigme poučavanja i prebaciti na novu paradigmu poučavanja koja naglasak stavlja na tehničke koncepte drugog reda koji bi trebali razvijati kod učenika vještine, upotrebom dakle koncepta vremena i prostora, uzroka i posljedica, rad s povijesnim izvorima, usporedba i sučeljavanje i ostali. Ako se želimo baviti povijesću, odnosno poučavanjem povijesti kao što se to radilo u vrijeme kad sam ja išla u osnovnu školu, gdje smo mi se susretili sa dosta velikom, ogromnom količinom činjenica, znači događaja, godina, usvajanja saznanja o istima, bez, rekla bi, nekog možda razmišljanja o istima, povezivanja događaja, osvješćivanja tog uzroka i posljedice, kontinuiteta i promjene, to ćemo jako teško zapravo učiniti sa 16 obaveznih tema plus dvije izborne teme po godini, dakle u svakom razredu poučavanja. Mislim da je najveći problem u osmom razredu, jer gradivo osmog razreda zapravo neprestano raste i tu se nije učinilo ništa da se dio gradiva iz osmog razreda prebaci u sedmi. Zapravo je nerealno za očekivati da učenici zapravo svoje to svo novo gradivo koje se dogodilo, recimo od vremena kad sam ja išla u osnovnu školu, znači počinjalo se na istoj godini, dakle 1918. i završetku Prvog svjetskog rata, a povijest je poprilično narasla od tog perioda kad sam ja bila osnovna školka do onoga što naši učenici danas rade. Evo, meni se recimo osmi razred zapravo čini kao borba sa svim tim temama i ja vrlo teško uspijem ostvariti i izborne teme, gdje bi, kao što i sami znate, prema kurikulumu naglasak trebalo biti na jednom aktivnom učenju, istraživanju i rješavanju problema i kasnije onda zapravo prezentacijama učeničkih radova, bilo putem video uradaka, izložba, eseja ili nekog izlaganja ili nekog školskog projekta. Znači, to jako teško ili zapravo ne uspijevam ostvariti u osmom razredu. Što se tiče petog, šestog i sedmog razreda, rekla bih da su udžbenici koje koristim, evo neću ih sad reklamirati, ali ja sam zadovoljna sa udžbenicima koje imam, zato što su poprilično, recimo, u odnosu na prethodne. Da, izgleda da postoji mala greška na video i da se video zaustavio prije nego kolegica završila svoj misli. Zadovoljna sa udžbenicima koje imam, zato što su da. Poprilično, recimo... Ok, isprike na tome. Kolegica će napisati ostatak svog teksta kada oblikujemo pisanu formu, pa onda možete čuti što je do kraja željela reći. Danas rano u noći je svoj prilog poslala i kolegica Dragica Reljić, isto me zamolila da pročitam. Dragica je tu. Dragica, hoćete se javiti ili da pročitam? Kolega Hajdaroviću, možete vi pročitati. Ok, hvala vam. Dakle, kolegica Reljić je napisala sljedeće. Ja sam za početak navela nekoliko osnovnih problema nastave povijesti u RH. Više sam se usmjerila na to što nam ne treba i navodi sljedeće probleme. Sadržaj postaju sve zahtjevniji za učenike zbog loše čitalačke pismenosti, što nije krivnja učenika. Mi živimo tako u svijetu. To za sobom vuče posljedice, između ostalog potrebno je više vremena za poučavanje, učenje i ponavljanja tijekom samog nastavnog procesa. S obzirom na navedeno za kvalitetan rad s konceptima, ne ostaje dovoljno vremena. Većinom se kvalitetno mogu uvježbati prva dva koncepta, vrijeme i prostor i uzroci i posljedice.
Pritisak na učitelje zbog toga, zbog ocjena, stvara dodatne komplikacije. Zbog pritiska ruše se kriteriji, a učitelj s vremenom gubi dostojanstvo i to se s vremenom odražava na njegov rad. Predmet povijest je posljednjih nekoliko godina, po mom mišljenju, izgubio status koji je imao u školama prije 10 godina. To se dogodilo zbog agresivnog i nepromišljenog promicanja STEM-a od strane obrazovnih vlasti. Elementi vrednovanja u e-dnevniku nisu jasno definirani. Proceduralno znanje zahtijeva dodatan rad i učitelja i učenika, inače se svodi na, po navodnicima, izradi prezentaciju. Nacionalni ispiti i natjecanje iz povijesti zahtijevaju čisto činjenično znanje. Zadaci koji se predstavljaju kao zadaci iz konceptualnog znanja u stvari to nisu. Primjer, poveži osobu i djelo nije konceptualno znanje nego činjenično. Dakle, mnogi nisu na čisto što s konceptima. Iako se neki savjetnici oko toga trude, ja sam mišljenja da nisu zaživjeli u nastavi povijesti. Po mom mišljenju, jedan dobar priručnik mogao bi pomoći učiteljima. I naravno, za rad s konceptima treba osigurati određeni broj sati, a to bi se moglo izvesti jedino na uštrb gradiva. Terenska nastava je potpuno onemogućena zbog različitih propisa koji zahtijevaju dosta vremena za organizaciju i izlazak iz razreda. Da, kolegica Redić, hvala vam. Još ste malo proširili spisak naših problema. Hvala. I sa svojim tekstom, i mislim da je to posljednje za danas, javila se kolegica Teja Bonaca Fanuko, koja vodi brigu o bebi i mislim da isto želi da pročitam. Ne vidim da li klima, ali vjerujem da je tako. A? Teja, možeš napisati da ne? Može, pročitaj slobodno. Ok, hvala. Dakle, kolegica Teja Bonaca Fanuko je napisala sljedeće. U nastavi povijesti potrebno je revidirati mnoštvo toga. Prije svega, s kurikularnom reformom nismo dobili veliku razliku nastavnog opterećenja. Gradivo je i dalje prepuno podataka koje učenicima skreće pažnju od onog bitnog. Teme nastave povijesti su još uvijek u velikom dijelu političke. Fokus bi trebao biti na crticama povijesti koje učenici mogu primijeniti. Na primjer, većina učenika koja putuje poznaje izrazito malo povijest mjesta koje posjećuje, a to je najčešći način primjene znanja povijesti. Smatram da bi povijest i geografija trebale biti u uskoj vezi, te da bi učenicima na satovima povijesti trebali učiti više o kulturi pojedinih naroda, njihovim zanimanjima, kulturnim spomenicima, prehrani, odjevanju, povijesti bolesti pojedinih naroda, arhitekturi, povijesti umjetnosti, povijesti svakodnevice. Također, bilo bi zanimljivo nastavu povijesti usmjeriti prema odgoju i obrazovanju za ljudska prava i demokratsko građanstvo. Poučiti učenike na koji način aktivno sudjelovati u vlasti, uspoređivati pravne sisteme pojedinih zemalja, raspravljati o rodnoj ideologiji, diskriminaciji i rasnoj segregaciji. Udžbenici su nastavno sredstvo za svakog učenika, stoga bi trebali biti pisani jednostavnim rječnikom kako bi učenicima bilo jasnije te kako bi se lakše njima koristili. U razgovoru s učenicima o tome što je u nastavi povijesti potrebno, promijeniti navode smanjenje političke i vojne povijesti. Da, to je učeničko mišljenje najčešće. Hvala kolegici Teji na napisanome. I sada vas zapravo molim, dragi slušatelji, da se javite svojim pitanjima i komentarima vezano uz današnji dan, sve ovo što smo čuli. Što mislite o izloženome? Želi se neko javiti, napisati nešto u chat, molim vas, javite se da ne slušate samo moj glas. Nemojte se jedan put. Da, evo ja bi se javila. Molim samo da nek se predstavi svako ko se javi. Pozdrav, Helena Ile Kubalek, prva tehnička škola Tesla, dakle srednja škola. Ja sam u parku u Samoboru, kćer sa jedne aktivnosti, došla sam s cuta. Ja vam se mogu pokazati, mislim, ja ne znam kako izgledam, počiskala se nisam. Miljenko, sad ja ne znam ovoga, hoćeš ti mene da me vidiš ili bolje da me ne vidiš? Pa to ti odluči, ali hvala ti ovoga na sudjelovanju i na javljanju. Mislim da je ova tema dosta važna i za vas srednje. Je.
Je, zahvaljujem svima na evo prekrasnim u stvari izlaganjima, mišljenjima, stavovima. Ja bih zaista, evo, vidi se da su to ljudi koji promišljaju, koji rade, koji hoće, koji, jel, mislim svaka čast, koji zaista rade pa vide probleme, tako da čestitam svim sudionicima i zahvaljujem na njihovim izlaganjima i stavovima. Ja bih prvo rekla da sam užasno razočarana sa 14 prisutnih. I smatram da je to prvi problem i da je to izvor svih problema. Dakle, 14 prisutnih na ovako jednu izuzetno važnu temu i odmah bih se tebi, Miljenko, zahvalila što uopće se angažiraš oko toga, svaka ti čast. Ja vidim, dakle, tu izvor problema, nezainteresiranost nastavnika. Dakle, od tud svugdje kreće. Ja sam si zabilježila neke stvari kako su, pa bi se referirala na Manuelu. Dakle, čitanje s razumijevanjem sam ja uočila kao velik problem, kao problem za velik broj nastavnika sa diplomom 7. stupnja. I ovdje bih istaknula da od nas odraslih sve kreće, jer smo mi modeli prema kojem odgajamo i obrazujemo svoju djecu. Tako da bih ja vratila, ja bih se vratila ili postavila izvor problema, a to smo mi odrasli. Eto, tu je, to je ono što sam zaista željela reći. Još bih možda istaknula da, Teja, što je Bonaca Fanuko, što je rekla. Meni se čini, ja sam se vratila s cuca sinoć i tamo je bilo vrlo, vrlo inspirativno. Bio je jedan predavač, Mark Prenski iz Kalifornije, koji komunicira na temu odgoja i obrazovanja, gdje nas je onako sa, dakle, on je znanstvenik koji to proučava, koji nas je informirao o tome da djeca danas te informacije, dakle, da mi moramo informacije, naučiti djecu baratati sa informacijama. Jer informacija je lako dostupna. Jel? Dakle, oni baš moraju razmišljati i danas je djeci, prema njegovom mišljenju, važno šta će oni s tim znanjem napraviti. Dakle, šta oni mogu sa tim znanjem, ono, za šta to njim, ono, jel? Njih zanima nekakva promjena. I tu bi, evo, već sam rekla, istaknula bi to što je profesorica Bonaca Fanuko, ako sam dobro zapisala ime ovoga, rekla. Ja bi istaknula da je važno usmjeriti ih prema i povijest, uopćenito sadržaje, posložiti, previše je toga, ja se slažem, usmjeriti prema tome da iz povijesti učenike odgajamo i obrazujemo da postaju demokratski građani. To bih istaknula kao našu misiju broj 1. Evo, zahvaljujem. Hvala kolegici Heleni na javljanju i ugodan boravak u parku ti dalje želim. Vjerujem da stvarno kad se vratiš recimo sa korisnička konferencija Carneta, za one koji ne znaju, to je vjerojatno najbolja konferencija koja se organizira u Hrvatskoj i uvijek je prilično dobro organizirana, ima zanimljive teme. Prenski, kojega se spomenuo, on je prije skoro 20 godina zapravo oblikovao onu sintagmu o digitalnim urođenicima i imigrantima. On je najpoznatiji upravo po tome. Ono što si me još potaknula da sada spomenem, kad se spomenula i pitanje demokratskog odgoja i političke pismenosti, mislim da to sada će nam postati još više važno kada gledamo na ono što se događa sa reformom strukovnog obrazovanja. To jednostavno sad moramo opet spomenuti, jer događa se to da ćemo vjerojatno ne od sljedeće školske godine, nego vjerojatno za 2 godine, kako sad izgleda, doći u to da će se satnica povijesti u srednjim strukovnim školama smanjiti samo na 1 godinu, na 70 sati, i to na područje nacionalne povijesti
od praktički posjetiteljstva do danas i još će se više smanjiti mogućnost da učenici steknu barem nekakve osnovne ideje o političkoj i građanskoj pismenosti i mislim da će još biti značajnija uloga učitelja u osnovnoj školi da kroz povijest, jer drugih predmeta zapravo i nema, da kroz povijest učenike barem početno informiraju o političkoj i građanskoj pismenosti, jer je to kondicio sine qua non, uvjet bez kojeg se ne može, jer kako ćemo živjeti u 21. stoljeću ako imamo građane koji su građanski i politički nepismeni. Da. Kolegica Kristina Lukec je napisala u četu, slažem se sa svim problemima koji su navedeni, te treba što prije promijeniti način poučavanja i učenja povijesti. A kolegica Krstenić se složila sa Helenom što je ona izlagala. Pojavio se Luka, vjerojatno se želi uključiti. Izvoliš? Evo, možda samo komentar na političku pismenost i kompetencije građanske i ostale stvari. Mislim da bi bilo pametno kad bi imali, osim što imamo na razini zasebnog razreda i koji su teme i za odabrani razred i ostalo, kad bi imali jednu stranicu, dvije za nekih par područja, primjerice politika ili politička pismenost, građanska pismenost, svejedno, koja bi se protegnula zapravo kroz sva četiri razreda, pa da mi uvijek znamo koje su zapravo osnovne kompetencije, znanja, pojmovi koje je dijete trebalo usvojiti s tog područja u 5., 6., 7. i 8., a i da njima bude povratna informacija jasna da je to nešto što su oni trebali naučiti. Jer se često u praksi događa, mi smo to učili, pa kao više ne moramo znati. Konkretno primjerice ideologije u 7. razredu, ali pitanje uopće što je demokracija koja ima pravo glasa u 5. razredu. Mi stalno spominjemo te neke stvari, ali nikako da imamo taj neki jasan prikaz slijeda kada što trebamo naučiti, kad bi se to možda nekako bolje definiralo ili bar stavilo koji je obavezni minimum koji možemo tražiti nakon svake određene godine. I da tako imamo jedan ljepši prikaz razvoja kako se kod njih razvija politička pismenost ili gospodarska pismenost, odnosno financijska itd. Da, svakako dobar prijedlog. Mislim, ako malo razmišljamo, recimo upravo o političkoj pismenosti, u 5. razredu učenici bi zapravo trebali krenuti od tog čemu uopće služi politika i zašto je važno da se što više građana aktivno uključuje u realizaciju nekakvih političkih ideja. I onda postepeno učenike kroz 6., 7., 8. razred zapravo obrazovati o tome kakvi su različiti politički režimi, što je bilo pozitivno, što je bilo negativno određenim političkim režimima, kako bi znali razlikovati autokratski od demokratskog, što je dobro u republici, što je loše monarhiji itd. itd. Samo karikiram i da bi to zapravo bio način na koji bi se moglo potencijalno naglasiti. Ok, želi li se još neko uključiti sa svojim komentarom, javljanjem u živo, pisanjem u chat? Evo, ja bi se uključila. Ne znam da li mogu uključiti kameru, ne znam da li me čujete. Čujemo te, ja. Jel me vidite ili ne? Bog. Bog. Evo, dijete mi je zaspalo pa se mogu bar kratko uključiti. Ovoga, ono što bi ja istaknula jest da ono što je Valentina spomenula, to mi se sviđa, dakle da većina učitelja se zapravo vodi prema tome da moraju odraditi sve lekcije u udžbeniku osim onih obaveznih. Smatram da bi zapravo učitelji trebali na neki način biti i bolje poučeni po tom pitanju, jer vjerojatno većina njih obavlja onako, dakle, na brzinu te nekakve lekcije, samo da se što više riješi, onda zapravo uvijek i kasne s gradivom i ne odrade sve kako treba i onda se uvijek nekako prebacuje krivnja i na udžbenike. Smatram da udžbenici trebaju naravno biti revidirani i to pod hitno. Međutim, isto tako smatram da bi, na primjer, godišnji izvedbeni kurikulum trebao imati više vremena, trebali bi imati mi više vremena za obradu
tih nekih izbornih tema. Na primjer, ja se sjećam kad sam s petašima prije nekoliko godina odrađivala projekt kineske kulture. Mi prema godišnjem izvedenom kurikulumu imamo, na primjer, jedan sat smo imali predviđeno za obrađivanje, ne znam, povijest Kine, a ja sam recimo tu temu odrađivala puno više sati. Mi smo sigurno 10 do 15 sati odrađivali i to nakon nastave, kao nekakva dodatna nastava, recimo to tako, gdje smo izrađivali kineski zid, pa smo korelirali s matematikom, dakle izračuni, maketu smo izrađivali, pa smo izrađivali zmajeve. Dakle, bilo je izrazito zanimljivo i učenici, evo sad kad sam se vratila s porodiljnog, upravo to su mu spomenuli. Učiteljice, znate gdje je naš kineski zid? Dakle, želim reći da bi trebali imati više slobode za obradu određenih tema, a da se na neki način ipak ispoštuje kurikul koji nam je predviđen za nastavu povijesti. Tako da smatram i da bi udžbenici trebali biti sasvim drugačije koncipirani, ali ključ svega je da učitelji budu spremni, da učitelji znaju što i kako treba. Znači da oni budu pripremljeni, jer čini mi se kao da učitelji sami po sebi nisu pripremljeni. I još bi se na nešto osvrnula sad kako je dakle, cjelodnevna nastava glavna tema. Smanjuje nam se, dakle, plaćena priprema nam je sad smanjena, ako gledamo prema kao solarnom izračunu, na 22 minute. Mislim da učitelji povijesti imaju isto veliki problem što je pripremanje za nastavu povijesti izrazito opsežno, zato što mi sami moramo pronalaziti povijesne izvore, sami moramo na neki način pripremiti materijale što iziskuje puno više vremena. Meni, recimo, za primjer, u jednog školskog sata treba više od jednog sata, a kamoli tih 20 minuta. Tako da smatram da su učitelji povijesti i demotivirani radi toga. Stoga vjerujem da bi zapravo izdavačke kuće trebale nam ponuditi bolje nekakve materijale kako bi sama priprema učitelja bila kraća. Evo, ja bi se, naravno, slažem se sa svime što su rekli kolege i to je bilo stvarno odlično, ali evo, istakla bi, na primjer, Emanuelu Kujundžić koja je spomenula da je udžbenik sredstvo za učenika koje bi trebalo biti izrazito jasnije. Ja vidim, na primjer, kad s učenicima obrađujem neke teme, ako im ja dam zadatak da sami iščitaju jedan odlomak u udžbeniku i sad izvuku nekakve ključne podatke ili odgovore na pitanja, oni zaista ne razumiju te pojmove. Smatram da je stvarno udžbenik pretrpan teškim pojmovima koji su učenicima teško shvatljivi i onda su samim time i učenici demotivirani. Evo, to je ukratko što bi ja sam htjela reći, da se sad ne osvrnem na sve ono što sam napisala u tekstu. Evo, hvala. Hvala ti, Tijana, na javljanju. Drago mi je što beba spava i sretan ti povratak ponovno u školske klupe. Da, Teja je opet istaknula ono što smo i počeli, i problem udžbenika i čitalačke sposobnosti. Pošto imam to određeno iskustvo kreiranja udžbenika, ja sam već više puta ponovio, što možda nekima nije drago, a posebno ne izdavačkim kućama, je da se udžbenici zapravo na kraju krajeva ne rade za učenike, nego za učitelje. Zašto to tako kažem? Zbog toga jer udžbenik je sredstvo u kojem se izdavači trude da bude što više svega, da bude šareno i da bude razno raznih materijala kako bi svaki ili što širi krug učitelja našao nešto svoje, kako bi se taj udžbenik recimo odabrao. I tu se onda često puta u udžbenicima, koliko vidim i koliko se njima bavim, ubaci puno toga. Naravno, udžbenici ne bi smjeli biti niti karikirani tekst, pa onda često puta u njima ima i presloženih i historiografskih tekstova i historiografskih izraza. Mi znamo da učenici, posebno ono što je već bilo spomenuto, i Manuela i drugi su rekli da recimo peti, zatim šesti razred, učenici kad čitamo tekst u udžbeniku ne razumiju neke riječi koje su nama potpuno svakodnevne, koje nisu niti arhaične, niti nisu vezane uz povijest, nego su jednostavno svakodnevne riječi koje učenici danas jednostavno ne koriste, a udžbeniku ih pronađu i ne razumiju ih. Sada trenutno trebao bih otvoriti bilješke da vam točno navedem riječi, ali nemamo ni toliko vremena. Ono što možda će moći biti pozitivan rezultat
ovih naših razgovora koji su danas počeli i koji će uslijediti je sigurno i stvaranje novih ideja. Uz to što treba ili ne treba ostati u sadržaju, što treba možda dodati, što treba možda izbaciti, poddodati, mislim recimo na, upravo na ono što su kolege spomenuli, recimo to je spomenuo i Luka, ali i drugi, da su udžbenici i naša nastava još uvijek dosta europocentrični i tu bi možda sigurno trebalo neke sadržaje dodati i povezati na globalnu razinu. Ali ono što sam zapravo htio reći, što me sad Teja potaknula, je da možda mi u ovim našim razgovorima iznjedrimo neke nove ideje. Tko će ih realizirati? Da li ćemo to biti opet mi kao grupa nekakvih učitelja? Da li će to biti možda neka udruga? Znamo da postoji Hrvatska udruga nastavnika povijesti. Možda njima damo ideju. Možda damo ideju ministarstvu ili ne znam kome već, izdavačima. Recimo ovo što je Teja rekla. Me asociralo na to da nekad su postojale čitanke. Čitanke su bile zbirka izvora. Mislim da bi u današnje vrijeme bilo relativno lako napraviti projekt i napraviti repozitorij povijesnih izvora. Da učitelji na jednom mjestu skupe različite povijesne izvore koje oni koriste u nastavi, koji su prevedeni, koji su negdje nađeni i da se napravi zajednički repozitorij po razredima 5, 6, 7, 8 i da bude svima dostupan. Mislim da to nije projekt koji bi koštao strašno puno, mislim da je to projekt koji bi se recimo mogao izvesti. Tako da evo, vrlo konkretna ideja s današnjeg našeg okupljenja bi možda mogla biti to. U četu se kolegica Dinka Mecanović zahvalila svim današnjim izlagačima i napisala je: mišljenja nam se uglavnom slažu, nadam se samo da ćemo nešto moći s time i napraviti. Hvala kolegici Dinki. Želi se možda još neko javiti ili da danas stavimo točku na i? Ja bih samo još nešto spomenula, evo Teja još uvijek. Osvrnula bi se na grupu koju imamo na Facebooku, znači Nastava povijesti, osnovna škola, srednja škola. Koji je bio zapravo glavni cilj te grupe? Da učitelji aktivno sudjeluju i na neki način nekakve primjere dobre prakse zabilježe, odnosno stave u tu grupu, kako bi učitelji imali primjer i kako bi mogli i oni recimo na neki način preuzeti taj način rada ili u svojim učionicama to primijeniti. Tako da tko god ima nekakav dobar primjer može slobodno tamo objaviti i evo sad ja sam se vratila s porodiljnog, ja ću isto svoje primjere ovoga stavljati u grupu, ali mislim da je to super stvar upravo zato da si međusobno pomažemo, da imamo, da stvaramo nekakve nove ideje s obzirom da je glavna stvar koju nas vodi jest ovoga kreativnost u nastavi. Znači treba nam više te kreativnosti da učenicima bude zanimljivo to što se podučava i da se međusobno ovog da si međusobno pomognemo. Evo to je to. Hvala. Hvala te. Da, ima i ta grupa na Fejsu Nastava povijesti osnovna srednja škola. Ima još nekoliko drugih grupa gdje se okupljaju učitelji povijesti. Što je svakako dobro, no tu valja imati na umu da ja bih primijetio i vrlo konzervativno procijenio da na Fejsu možda ima četvrtina, eventualno trećina učitelja povijesti u Hrvatskoj koji aktivno koriste Facebook, tako da zapravo kada i prikupljamo materijale bilo bi dobro da oni budu čak i izvan samog Facebooka, odnosno na nekom mjestu koje je dostupno i onima koji nisu ovoga na Facebooku. Recimo, jedan dobar primjer koji mene fascinira su Englezi. Englezi strašno puno koriste recimo Twitter i preko Twittera komuniciraju i razmjenjuju svoje materijale. I ono što sam kod njih primijetio je da su puno otvoreniji prema tome da pokažu svoje materijale, da se na neki način izlože kritici, da dobiju povratne komentare i da na taj način probaju napraviti svoj nastav. Znači ta razmjena i međusobna kritičnost. Znači ne radi se o jednoj razmjeni gdje se materijali objave, onda se lajkaju i ne postoji nikakav kritički odnos prema tim materijalima. To se kod nas nekad zna dogoditi ili na Fejsu ili recimo u Carnetovom ovom e-repozitoriju, kako se već zove, da se materijali objavljaju i budu svakakvi. A onda ako se
nešto pita ili eventualno kritički predloži, da onda to izaziva potpuno suprotne reakcije. Naravno, ljude treba motivirati, ne demotivirati na taj način, ali ta kritička razmjena mišljenja nam je vrlo važna i pritom ne se sjetiti uvrijeđeni. Što slijedi? Dakle, ovo je bila uvodna tribina, da se malo i vidimo, upoznamo, da vidimo kako cijeli ovaj koncept ovakvog razgovora funkcionira. Ja sam zapravo zamislio ovu godinu onako dosta konzervativno što se tiče samog rasporeda sadržaja, odnosno cjelina, dosta onako bi rekli staromodno i opet europocentrično. I podijelio sam raspored tribina na ono što smo naučili iz nekakvih prijašnjih godina, na sljedeće cjeline: uvod u povijest, prapovijest, prve civilizacije, antička Grčka, antički Rim. I zapravo sam zamislio da se otprilike svakih mjesec dana nađemo. Uvod u povijest, znači, slijedi 27. svibnja, za mjesec dana, prapovijest 1. srpnja i onda na jesen nastavljamo sa ostalim temama. Sve informacije, najave i prijave su na ovoj adresi platforma /clio.com. Prijave za uvod u povijest i prapovijest su već otvorene, možete se i prijaviti kao aktivni izlagači, a možete se prijaviti naravno i kao sami slušatelji. Uglavnom, pratimo se preko te web stranice. Ono što bih zapravo htio da se događa između tih tribina je da mi sad recimo u narednih mjesec dana, znači od danas, ja ću danas odmah postaviti snimku na YouTube da bude dostupna svima koji danas nisam mogao gledati, ali da onda u narednih mjesec dana, naravno svi koji to žele, napišu, dorade, oblikuju svoje razmišljanje o ovome što smo danas razgovarali i da to prikupimo u obliku tekstova. Dakle, svi današnji izlagači, ja bih pozvao da ako ste zadovoljni s onim što ste već napisali, može tako ostati, samo mi javite, a oni koji su izlagali uživo ili iznosili svoje ideje, neka to oblikuju u tekst i da te tekstove prikupimo za finalni zbornik za ovu godinu. I još da iskoristim ovoga priliku, što se tiče platforme Clio, sljedeća prva aktivnost je tribina ili okrugli stol o umjetnoj inteligenciji. U posljednje vrijeme je umjetna inteligencija praktički svakodnevno ili u internetskim medijima ili na televiziji, na radiju, gdje god, stalno se počela spominjati. Pa mislim da ne treba čekati, nego da probamo odmah sad u startu, kada je umjetna inteligencija toliko postala popularna, da odmah krenemo razgovarati u njoj o upotrebi i zloupotrebi umjetne inteligencije u nastavi povijesti. Pa smo organizirali za 17. svibnja, dakle u sklopu programa Cliofesta, smo organizirali okrugli stol na koje se isto možete prijaviti, isto na adresi platforma /clio.com, pa se onda isto možemo vidjeti i razgovarati. Još jedan put hvala svima koji su ostali tu proteklih 75 minuta. Hvala svima na komentarima, pišite mailove, svoje razmišljanja i na kraju krajeva znate kako svijet funkcionira. Na onima koji su barem umjereno optimistični i guraju stvari prema naprijed. Nekad nam se čini da smo poput Sizifa i da se nam taj kamen vraća, ali mislim da samo na ovaj način možemo prosperirati i možemo učiniti nastavu povijesti boljim. Hvala svima, doviđenja. Ugodan produženi vikend. Odmorite se. Doviđenja. Hvala i tebi. Hvala, pozdrav, bok. Bok, bok. Pozdrav. Pozdrav svima.